Susreti su to koji pod geslom bijahu postojani u nauku apostolskom u zajedništvu, lomljenju kruha i molitvama, podsjećaju na važnost jedinstva i to jedinstva jedne cjelovite vjere, vjere u Isusa Krista i njegov nauk. Poručili su na početku ovogodišnje molitvene osmine Franjevci Kapucini, istaknuvši žaljenje zbog činjenice da postoje razdjeljenja među različitim kršćanskim crkvama. Ali baš zato kršćani u ovo vrijeme moraju raditi, moliti, činiti najviše što mogu da se promiče jedinstvo svih Kristovih vjernika. Nakon susreta u Reformiranoj baptističkoj crkvi, Evanđeoskoj pentekosnoj te u Evangeličkoj crkvi u Osijeku, susret je održan sinoć u dječjem kazalištu u organizaciji Zajednice Mir. Danas je bilo središnje ekumensko bogoslužje u Redovničkoj katoličkoj crkvi otaca Kapucina, koje je s predstavnicima crkava i kršćanskih zajednica Osijeka predvodio đakovačko-osječki nadbiskup monsignor Marin Srakić. Sutra se susret održava u crkvi Svetih Čirila i Metoda, posljednji dan svjetske molitvene osmine za jedinstvo kršćana u Osijeku u utorak, kada će se susret održati u pravoslavnoj crkvi u Donjem gradu. Jedna od poruka tih susreta je: ljubimo braću, ljude, svijet i svoj vlastiti život. Prinesimo Bogu svoje živote, molitve, dobru volju, kako bi crkva i crkvene zajednice došle u istu kuću i kako bismo se razumjeli i cijenili. Ne gledajmo ono što nas dijeli, nego se radujmo onomu što nas spaja. Svjetska molitvena osmina za jedinstvo kršćana velika je nada za svijet.